Vjernici pravoslavne crkve koji se drže starog julijanskog kalendara danas iščekuju rođenje Isusa Krista. Na jutarnjoj liturgiji u crkvi rođenja Presvete Bogorodice u Mostaru vjernici se tradicionalno okupljaju u miru i molitvi, slaveći Badnjak. Današnji dan je prepun tih tradicionalnih običaja. Ljudi ranom zorom odlaze, sijeku badnjake, priprema se kuća, kiti se za nadolazeći Božić. Već se polako priprema i Božićna trpeza. Domaćice ostaju u kućama, muškarci već odlaze i rade ostale poslove. Odlaze, naravno, odlazak u crkvu je obavezan i svakako današnji dan je posni dan gdje se ljudi uzdržavaju od hrane i tako se na neki način duhovno spremaju za sutrašnji praznik. Na Badnji dan se bdije i ne spava, odnosno s nestrpljenjem se očekuje najsvetiji trenutak u povijesti čovječanstva. Danas smo također veseli, radosni u iščekivanju tog velikog praznika kada Gospod dolazi u svijet, rađa se u tijelu i donosi nam radost. Božić je sve ono što nas podsjeća na toplinu, zato i za Badnji dan pripremamo badnjake koje ćemo večeras upaliti kako bi ugrijali i crkvu, kako bi ugrijali ljude i kako bi se podsjetili da naša srca trebaju da budu topla, uvijek ugrijana i uvijek da budu raspoložena i vesela i srećna za sve nas i za sve ljude oko nas. Pa za mene je Božić prvenstveno praznik ljubavi, ali i praznik porodice, gdje nekako najljepše uspomene i najljepša sjećanja me vezaju za Božić, ali i nekako je Božić praznik sa najljepšim običajima, gdje se u stvari stavlja značaj ne samo na tome da je Bog sišao među nas, odnosno to je centar ovoga praznika, ali se svakako stavlja značaj na porodicu i na odnos sa bližnjima. Mostarski paroh uputio je poruku narodu za ovaj Božić. Pa mislim da je posle ovih godina pandemije i posle svih ovih kriza kroz koje prolazimo, najbolja poruka da poželim ljudima da se svi raduju ovaj Božić i ovu cijelu godinu. U hramovima širom Bosne i Hercegovine služit će se ponoćne božićne liturgije. U Mostaru će se služiti točno u 24 sata, a pola sata prije ponoći nalagat će se badnjak.